naše hrvatske braće, naših branitelja, njima iskazali zahvalnost za nesebičnu darovanu ljubav. To je točno, doslovno. Ona evanđelska, božanska ljubav. Ona ljubav o kojoj govori sam Isus Krist u današnjem evanđelju mogli ste čuti. A kaže, nema veće ljubavi od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Kada govorim o ovom evanđelju, komentiram ga, pa često puta znam dodati. Ajde, daj mali nokat za neko. Daj prst za neko. Nogu, a nokat. Bože sačuvaj. Ali život. Dati život za nekoga. To su oni. Dali su život za nas. Tebe, doslovno življenje Božje evanđelske riječi. Isus Krist ide na križ i daje život. Hrvatski vojnik, branitelj, ide u rat i daje život. Ovakvoj ljubavi, možda je bilo među njima pisaca, pjesnika, najvjerojatnije je. Ovakvoj ljubavi oni nisu pisali. Nisu pjevali kad su išli na ratište. Nisu ni govorili. Ovih 42 naše braće, od kojih je poginuli 26, preminuli 15 i 11 stari. Oni su ovakvoj ljubavi svjedočili. Svjedočili. Živjeli su tu ljubav. Baš onako kako traži sveti Ivan, koji je napisao evanđelje, 3 poslanice i otkrivenje. Ivan, koji traži od svojih učenika ovo. Dječice, Ivan apostol, nemojte se ljubiti riječju i jezikom, nego djelom i istinom. Opet nalazimo potvrdu ovoga života u evanđelju. To su naši branitelji činili od Vukovara, pa Kraca, Gospića, sve do Dubrovnika. Najveći broj njih je ratovao u 4. gardijskoj brigadi, pa 114. 141. te ostalim postrojbama, osim na bojištu, također obavljajući i druge zadaće u domovinskom ratu. Nisu zemajke, i očeva, ni plak djece, ni tuga najdražnija. Ništa ih nije moglo zaustaviti u odluci da u svojoj kući, u svome dvorištu, na svojoj njivi, na svom radnom mjestu budu gospodari, ne sluge što će se sagibati pred svojim porobljivačima. Braće i sestre, vjekovna je težnja i vjekovima se u hrvatskom narodu rađao ponos i želja za slobodom. I kad je svanula zora istine, dugo iščekujući dan obračuna, sa vjekovim porobljivačima moglo se pouzdati tada, u tom trenutku. U svakog hrvatskog čovjeka, kaže hrvatskog čovjeka, ribar, težaka, u pravog hrvatskog intelektualca, u hrvatsku mladež i zrele hrvatske ljude. Hrvatska je zajedno sa svojim braniteljima iz rata izašla kao najveći, najslavniji pobjednik. Može se reći da su istina i pravda pobjedili, te da oni koji su dali svoje živote nisu ginuli uzalud.
braće i sestre braniteljima zahvaljujem i za njih molim. Živima se trebamo ponositi, za invalide trebamo skrbiti. Branitelja se spominjemo ne samo radi njih, nego, braći i sestre, radi nas, naše sadašnjosti, te bolje i sretnije budućnosti. Netko reći, tko ne pamti svoju povijest, ne zaslužuje ni budućnost. Ja se jako loše osjećam. Jako se loše osjećam kada slušam onu izlizanu frazu. Ostavimo se prošlosti, okrenimo se budućnosti. Takvima ja poručujem, a dio ih, neka iziđu iz zidova stana, neka ne idu na selo. Što će to? To je prošlost. Prababa, did baba, čača mater. Jer šta će im to? To je prošlost. Neka pokidaju sve fotografije, slika tita babe. Šta je? Živimo u budućnosti. Šta će nam prošlost? Braći i sestre, nažalost, ima jadnih takvih ljudi koji razmišljaju i govore na takav način. A ne znaju oni ja nešto pričati. Ne znaju nešto pričati. Ne znaju oni ništa budućnost, ni sadašnjost, ni prošlost. Ti ljudi nisu svjesni svoga života kojeg žive. Zaista, tko ne zna svoju prošlost, nema prava na budućnost. I ponosni smo na svoju prošlost. Na svoje kralje, knezove, pradjedove, pravake, djedove, bake. Logično da smo ponosni. Nismo glupi, nismo ludi, nismo blokirani. Nažalost, neki jesu. Neki jesu. Bez branitelja ne bi bilo slobode. Bez slobode ne bi bilo domovine. Bez domovine ne bi bilo budućnosti. I zato to je budućnosti koje se opet čuti, moramo zahvaliti braniteljima. Vama, dragi obitelji, koji ste dali te herove. I tu smo zato danas. Zato zahvalim braniteljima, živimo i gradimo bolju i ljepšu budućnost, istinsku slobodu, o kojoj u jednom dijelu pjesme Sloboda veliki, i meni tako dragi Ivica Ursić, piše ovako. Sloboda, 3 su pruge na zastavi, crvena, bijela i plava, i polja na štitu, bijela i crvena. Sloboda, to je hrvatski vojnik, u ravnici Slavonije, u kršu Dalmacije, zvuk crkvenog zvona nedjeljom. Sloboda, to je zvuk Verbera, pucanje Praskozorje, suza Vukovara, bol Dubrovnika, rane Gospića, krv Mostara. To su veterani i dragovoljci, braća naša, to je sloboda. Amen. Za papu našega Frana, biskupe Marina i Dražena, svećenike, redovnike, redovnice, da svojim životom, molitvom i radom propovijedaju i svjedoče Tebe, Kriste, koji si svoj život proživio u poniznosti i služenju, molimo Te. Gospodine, za naš hrvatski narod, da i dalje ostane vjeran pradjedovskim obećanjima, da svojim životom stalno potvrđuje svoju podanost Bogu i crkvi, te ne gubi vjeru u dobrotu, poštenje, pravdu i ljubav, molimo Te. Gospodine, Ti si put, istina i život. Hvala Ti na životu koji si nas obdario u ovoj lijepoj našoj Hrvatskoj. Daj da hodamo Tvojim putem i živimo Tvoju istinu, molimo Te. Za sve one koji na bilo koji način trpe od posljedica Domovinskog rata, poglavito obitelji poginulih branitelja
roditelja i invalidi. Gospodine, krijedi ih svojom milošću, učvrsti svojom ljubavlju, kako bi znali i mogli oprostiti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za zdravlje svih oboljelih od koronavirusa, za snagu zdravstvenim djelatnicima i svima odgovornima u borbi s ovom pandemijom, za našu domovinu i cijeli svijet, poštediš trpljenja i smrti, a ispuniš nadu u pobjedu života, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za poginule hrvatske branitelje, nedužne civile i malu dječicu od Vukovara preko Gospića i Škabrnje do Dubrovnika. Gospodine, neka njihova mučenička smrt bude svima nama uzor i nadahnuće kako se voli i brani domovina, molimo te. Gospodine, usliši nas. To molimo tebe koji živiš i kraljuješ vijeke vjekova. Amen. Blagi Bože, milo pogledaj ove darove, primi našu pokojnu braću i sestri, naše branitelje u slavu svoga Sina, koji nas sve ujedinio u velikom tajstvu da je ljubavi, po Kristu Gospodina našeg. Amen. Gospodin s vama, gore srca, hvalu dajemo Gospodinu, Bogu našemu. U istini je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svaki zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našeg Gospodinu. On jedini smrt prihvati da nas u zakona smrti oslobodi, jedini je htio umrijeti da mi zauvijek tebi živimo. I stoga sa ljudskim zborom druženi mi te hvalimo i radosno slavimo. Svet, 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 Gospodin Bog Sarava, u nas su nebesa i zemlja tvoje slave. Osana u istini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Osana u istini. U istinu sve si Gospodina izvore svake svetosti. Tebe zato molimo Otcom Duha svoga posveti ove darove da nam postane tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Da se dragovano predao na muk, on uze kruh tebi zapali i razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeras će uzeti kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na oproštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći već korak koji će doći, koji će sljedeći spremiti, ovdje tako. Imamo 25 poginulih, 16 preminulih i jedno neslavno. Mladen Škalic, 4. gardijska brigada, poginuo. Nakon njega je Ante Krajničević. Ante Krajničević, Hrvatska ratna mornarica, poginuo. Mladen Milić, 4. gardijska brigada, poginuo. Ivica Lukičević, Ivica Lukičević, 4. gardijska brigada, poginuo. Marina Antić.
Marin Antić, 204. brigada, poginuo. Gordan Delić. Gordan Delić. Vikliš ja kad dođe vas red. Znam. Gordan Delić, 6. domobranska pukovnija, poginuo. Ljubomir Repce, 4. gardijska brigada, poginuo. Od toga Zdravko Pilić. Zdravko Pilić, 126. domobranska pukovnija, poginuo. Nakon njega je Drago Jokić. Drago Jokić, 4. gardijska brigada, poginuo. Pa Ante Barać. Ante Barać, 4. gardijska brigada, poginuo. Pa Josip Drago. Josip Drago, 204. vukovarska brigada, poginuo. Pa Josip Matić. Josip Matić, 4. gardijska brigada, poginuo. Pa Ante Duka. Ante Duka, 141. brigada, poginuo. Pa Davor Žovko. Davor Žovko, izviđačko-diverzantska satnija, poginuo. Nakon Davora Žovka, Marko Franić. Marko Franić, 114. brigada, preminuo. Pa Ante Juletić. Ante Juletić, 4. gardijska brigada, preminuo. Tonči Turić. Tonči Turić, 4. gardijska brigada, preminuo. Ante Čajković. Ante Čajković, 114. brigada, preminuo. Pa Ivan Radnić. Pa Miljenko Radman Ivaja. Ivan Radnić, 114. brigada, poginuo. Miljenko Radman Ivaja, 4. gardijska brigada, poginuo. Pa Jozo Mušura. Pa Jure Kala. Jozo Mušura, civilna zaštita Vukovara, poginuo. Luka Grujić. Jure Kalkić, trajekt Vladimir Nancov, poginuo. Luka Grujić, vukovarska brigada, nestao. Ante Đilić-Munić. Pa Ivica Stipišić. Ante Đilić-Munić, 113. brigada, poginuo. Ivica Stipišić, 4. gardijska brigada, poginuo. Ivica Djelić. Ivica Vujević, 40. inženjerijska bojna, poginuo. Mladen Šimunđa. Mladen Šimunđa, 4. gardijska brigada, poginuo. Petar Ćuk. Pa Kajo Milanović. Petar Ćuk, 4. gardijska brigada, poginuo. Kajo Milanović, 141. brigada, preminuo. Pa Ivan Jutić. Ivan Jutić, 141. brigada, preminuo.
pa Ivan Omerić. Ivan Omerić, 114. brigada, preminuo, pa Željko Piplica. Željko Piplica, 114. brigada, preminuo, pa Vlako Maslović. Pa Zvonko Šećer. Vlako Maslović, 4. gardijska brigada, poginuo. Zlatko Restović. Zvonko Šećer, 4. gardijska brigada, preminuo. Zlatko Restović, 114. brigada, poginuo. A Josip Perić. Josip Perić, mornaričko pješaštvo, preminuo, a Zoran Mišura. Zoran Mišura, 202. topnički divizion, preminuo, a Matko Pavlinović. Matko Pavlinović, 4. gardijska brigada i vojna policija, preminuo, a Željko Čurina. Željko Čurina, 6. domobranska pukovnija, preminuo, a Mate Balić. Mate Balić, MUP, preminuo, a Ivica Elesa. Ivica Eres, pri zapovjedništvu Hrvatske ratne mornarice, preminuo, pa Anto Jukić. Anto Jukić, 114. brigada, preminuo. Sada se zahvaljujem. Mislim da smo Kotara. I zaista kažem još jednom punim poštovanjem i zahvalnosti ljubavi prema našim roditeljima. Nek zaista svijet osvješan svijeti njima, a ruža je znak isto također naše ljubavi, naše zahvalnosti prema svima njima. Još jednom se zahvalam što je na svoje mjesto i završit ćemo sa blagoslovom. Kažem, po ovakvim epidemiološkim uvjetima kako jesu, tu smo, ali uvijek ćemo pronaći načina